Danas ćemo, dragi gledatelji, preporučiti nekoliko izvanrednih prirodnih lijekova koji bi vam lako mogli pomoći ukoliko imate problema sa tinitusom ili jedno konstantno zujanje u ušima. Ovo je specijalno bitno za osobe koji ovu vrstu problema imaju mjesecima, čak možda nekad i godinama. Ja to svaki dan gledam u mojoj ordinaciji. Ovaj neugodan zvuk koji se naziva tinitus u ušima može ozbiljno narušiti kvalitetu sna, koncentraciju i životnu energiju. Za mnoge osobe starije od 50 godina tinitus postaje kroničan problem i gotovo neizdrživ, a danas ćemo govoriti o prirodnim rješenjima koje u jako kratkom vremenskom periodu mogu olakšati problem. Najveći problem tinitusa i zašto ga vi danas imate jer nitko nije otkrio koji je uzrok vašega tinitusa. Nažalost, uzrok tinitusa se jako teško otkriva, jer postoje mnogi problemi, mi danas znamo preko 150 uzroka tinitusa. I zato vi, kada površno sa svojim liječnicima i medicinskim stručnjacima pokušavate pronaći uzrok tinitusa i nešto pokušavate liječiti, a nikada vam se tinitus nije smanjio, znači da vi niste otkrili uzrok samoga tinitusa. A tinitus može nastati zbog različitih uzroka: oštećenja slušnog živca zbog buke, problema sa cirkulacijom, kroničnih upala ili infekcija uha. Kod nekih ljudi doprinosi i stres, visok krvni tlak, dijabetes ili dugotrajna upotreba određenih lijekova. Sve ove promjene dovode do poremećaja u komunikaciji između mozga i uha. Pa mozak interpretira lažne signale kao zujanje ili šum. Kronični tinitus može utjecati na koncentraciju, raspoloženje, kvalitetu sna, a kao i uvijek zdrav način života i prirodni lijekovi će vam biti prvi izbor da ovakvu vrstu problema rješavate. Danas date 3 prirodna lijeka koji će vam pomoći kod onih možda najučestalijih problema vezani za sami tinitus. Moja prva preporuka je Bayberry Bark ili na hrvatskom jeziku planinska breskva. Tradicionalno se koristi kod respiratornih i ušnih infekcija, a osobito je učinkovit kod tinitusa povezanog sa upalama. Njena moć leži u protuupalnim i adstregenim svojstvima, te pomaže smanjiti utjecanje sluznice i iritaciju u ušnom kanalu. Način upotrebe: planinsku breskvu možete uzimati kao čaj. Jednu žličicu suhe korijene planinske breskve stavite u 250 ml vode, kuhajte 10 minuta. Procijedite i pijte toploga. Preporučuje se jedna šalica 2 puta dnevno, maksimalno 7 dana zaredom. Možete ju piti kao tinkturu 2 do 4 ml 2 puta dnevno uz malo vode i nikada na prazan želudac. Ne koristite duže od 1 dana i nije preporučljivo za trudnice, dojilje i djecu. Pretjerana doza može izazvati mučninu i probavne poteškoće i ovo ću ponoviti po tisućama puta. Prvo i osnovan način kako ćete vi riješiti vaše probleme sa bilo kojom bolesti, tako i sa tinitusom, bit ćete da imate kvalitetnog, educiranog medicinskog stručnjaka koji je sposoban da vam pomogne i prije svega koji je sposoban napraviti program prirodnog liječenja i preporučiti prirodne lijekove za vaše probleme. Kako to najčešće nećete nikada uspjeti, vi ćete nažalost napamet uzimati ove prirodne lijekove koje budem rekao, što nije preporuka, ali šta ćete, takva je situacija, onda ćete pronaći ovu vrstu biljke u formi čajeva, kapsula, tinktura i slično i uzimat ćete i po onih uputama na ambalaži. Ako piše 1 kapsula dnevno, pijete 1 kapsulu dnevno i vodite računa, recimo čaj maksimalno 7 dana zaredom, onda mora biti apsolutno pauza jer možete si prije svega jako puno naštetiti na duge staze. Jer niti jedan prirodni lijek, čak ako je ekstremno kvalitetan, kada ga pijete jako dugo vremenski period, naravno da će vam naškoditi. Zato vam treba stručno medicinsko vođenje, međutim Bayberry Bark ili planinska breskva je specijalno bitna ako imate infekcije u samome uhu i njih nikako niste riješili, mogla bi vam pomoći. Moja druga preporuka će biti Echinacea. Echinacea je poznata po jačanju imuniteta, smanjenju upale i pomaže kod infekcije uha koje mogu izazvati ili pogoršati tinitus. Njezin temeljni učinak temelji se na stimulaciji imunološkog sustava i smanjenju upalnih procesa. Način upotrebe: možete koristiti tablete ili kapsule 300 do 500 mg 3 puta dnevno uz obrok ili vodu. Možete piti tinkture, najčešća moja preporuka je 2,5 ml 3 puta dnevno, koji se mogu dodati u vodu ili čaj. Ili možete jednostavno piti čaj, 1 žličica suhog korijena na 250 ml vode. Kuhati 10 minuta, piti 2 do 3 puta dnevno.
Nemojte koristiti biljku dulje od 10 dana u kontinuitetu, te izbjegavati kod autoimunih bolesti i alergija na biljke iz porodice glavovčika. Echinacea pomaže smanjiti vrtoglavice, olakšava začepljenost uha i sprečava razvoj novih infekcija, čime posredno smanjuje intenzitet samog tinitusa, što je jako bitno. Zapamtite, Echinacea je jedna od najboljih biljaka u povijesti, možda među 5 najboljih biljaka u povijesti za jačanje imuniteta. Veliki broj vas ima tinnitus, radi toga što imate jako oslabljen imunitet i vi njega morate pojačati i onda potencijalno riješiti tinnitus. A gdje će biti bolje od korištenja Echinacee? Snažan prirodni način pojačavanja imuniteta, samo vodite računa svi koji imate autoimune bolesti, koji imate problema sa funkcijom imunološkog sustava, ovo nikada ne smijete piti. Ovo govorimo za sve ostale druge osobe, tinnitusa može pomoći. I moja treća preporuka će biti eukaliptus. Eukaliptus je moćan saveznik od tinnitusa koji je povezan sa upalom ili začepljenosti uha. Njegovo eterično ulje ili čaj imaju antiseptička i protuupalna svojstva. A dodatno potiču cirkulaciju krvi oko uha, što pomaže u smanjenju osjetljivosti živaca i zujanja. Način upotrebe: možete piti čaj i jednu žičicu suhog lišća na 250 ml vode. Preliti vrućom vodom, ostaviti 10 minuta, piti 1 do 2 šalice dnevno. Isto tako eukaliptus možete inhalirati. 5 kapi eteričnog ulja u posudu sa vrućom vodom, te možete udisati paru 5 do 10 minuta. Isto tako možete napraviti masažu 2 do 3 kapi eteričnog ulja, pomiješati sa jednom žicom baznog ulja. Recimo, kupite organsko, čisto, 100% krasno eterično ulje od samoga eukaliptusa. Uzmete par kapi samoga ulja, pomiješate sa malo maslinovog ulja ili sa malo kokosovog ulja. I onda možete namasirati ovdje iza uha, ispod iza uha, i vidjet ćete kako će to lijepo djelovati na upalu i može vam pomoći iz ove situacije. Isto tako možemo reći, nikada eukaliptus ne unosite u oralno, te izbjegavajte kod astme i trudnica, te čuvati izvan dohvata djece. Kombinacija ovih biljaka djeluje sinergijski. Planinska breskva smanjuje upal, Echinacea jača imunološki sustav, a eukaliptus poboljšava cirkulaciju i olakšava protok krvi. I ovo je moglo pomoći puno tih problema vezanih sa infekcijama, lošim imunitetom, recimo lošim funkcijom krvožilnog sustava i slično. Međutim, ako to nije problem tome, možda je problem nešto drugo, problemi sa vratom, problemi sa visokim krvnim tlakom ili nekim drugim proteškoćama. Mi to jednostavno moramo onda otkriti što je, pa onda opet imamo za sve moguće bolesti imamo desetke prirodnih lijekova koje mogu pomoći i onda vam je to prirodno, sigurno liječenje bez nuspojave. Ovo su moje preporuke za danas, a prije nego što odete, moji dragi gledatelji, htio bih vam pročitati par dijelova iz same Biblije sa jednom mudrošću koja će vam ostaviti u današnjem danu. Danas ćemo čitati nešto jako interesantno. Čitat ćemo jedne krasne dijelove iz Matejova evanđelja, dio 6:22. Ovo je biblijska poruka koja se naziva Oko je svjetiljka tijela. Ovako ide: oko je svjetiljka tijelo, zato bude li oko zdravo, čitavo će ti tijelo biti u svjetlu, ali ako ti je oko bolesno, čitavo tijelo će ti biti u tami. Postane li tamom svjetlost koja je u tebi, kolika će ti biti tama. Ovaj odlomak nas podsjeća na duboku povezanost unutarnjeg i vanjskog zdravlja. Oko, kao organ koji percipira svjetlo, simbol je svjesnosti i percepcije. Kada je oko zdravo, tijelo prima svjetlo, što u metafori znači da naše tijelo, um i duh funkcioniraju u harmoniji. Svjetlo u tekstu možemo promatrati kao energiju i vitalnost koja prožima cijeli organizam. U kontekstu tinnitusa zujanje u ušima može biti znak da svjetlo u našem tijelu nije u ravnoteži, da neki sustavi ne funkcioniraju optimalno. Upale, poremećena cirkulacija, oslabljen imunitet i kroničan stres mogu se manifestirati kao fizička tama, odnosno nelagoda i buka u tijelu. Kada se to stanje ignorira, tijelo postaje u tami, umor, napetost i smanjenja kvalitete života postaju svakodnevica. Dalje tekst upozorava, ako tamom postane ono što bi trebalo biti svjetlo, tama se širi, a to možemo povezati sa kroničnim problemima poput tinnitusa. Ako zanemarimo signale tijela, problemi se produbljuju. Upravo zato je važno reagirati prirodnim, sigurnim i zdravim metodama, jačati imunitet, smirivati upale, poticati samu cirkulaciju i onda pomoći svome tijelu da funkcionira kako treba. Jer puno puta sam rekao, i zdrav način života i prirodni lijekovi, kada se rade ciljano,
praktično će liječiti bilo koju bolest i što je još puno bitnije i kada naučite što je zdrav način života, zdrava prehrana i prirodni lijekovi, onda prevenirate bolesti. Ovo je specijalno bitno što smo stariji, ali možda je danas zapravo bitno od kada se rodimo. Jer danas je nažalost veliki broj djece abnormalno oboljeva jer živimo u ovim vremenima kada svi nastruju i sa lijekovima i sa prehranom i sa ovim katastrofalnim načinom života, a mi smo robovi toga svega. Mi nismo svjesni ni šta jedemo, ni šta uzimamo, mislimo da je to sve nešto normalno, ali zapravo nije normalno. Ono što vam hoću reći, tinitus je ozbiljna bolest koja se teško liječi, zato morate pronaći adekvatnu stručnu pomoć. Ovo su moje drage preporuke danas, moji dragi gledatelji. Ukoliko želite saznati koji je daleko najvažniji vitamin koji sprečava nastanak tinitusa, mogu vas pogledati ovaj moj video zapis pored mene, mogu bi vam pomoći, specijalno ako imate problem ovoga tipa. Hvala lijepo što me pratite me dalje, Bog vas blagoslovio i vaša obitelj. Vidimo se drugi put. Lijepi pozdrav!